Na Kaštelanskom brcu zavijorila se zastava 20. Kaštelanskog kulturnog ljeta, manifestacije koja će puna 3 mjeseca zabavljati Kaštelane i njihove goste. No kulturno ljeto je započelo i prije službene svečanosti otvorenja. Mogu reći da je već prije samog otvaranja bilo nekoliko događanja kulturno-zabavnih, neka su tradicionalna kao što je nostalgija naša, a jedno je sasvim novo, to je ova smotra zborova koju je pokrenula Bijačka vila. I onda su organizirali prvu regionalnu međužupanijsku smotru zborova. A od večeras nas zapravo očekuje još puno, puno bogatiji i zabavniji program sa puno sadržaja, tako da će svatko pronaći nešto za sebe. Ja bih zapravo iskoristila prigodu pa rekla da zapravo čestitam gradu Kaštelima i svim udrugama i pojedincima, svim gradonačelnicima, njihovim zamjenicima, pročelnicima koji ovih zadnjih 20 godina zdušno rade na Kaštelanskom ljetu, jer ovo je jubilarno 20. Kaštelansko ljeto i zapravo je to jedan veliki iskorak grada Kaštela za napraviti jednu ovako organiziranu manifestaciju, interesantno našim sugrađanima, da kako interesantno i našim gostima koja je iz godine u godinu sve više i više. Ove godine poseban obol ovoj 20. jubilarnoj manifestaciji dale su kaštelanske udruge. Te udruge su svojim radom i svojom kreativnosti zapravo doprinijele da naš grad bude prepoznat nadaleko. Upravo zbog toga mogu reći da je ove godine uz onaj klasični kulturno-zabavni program ima puno glazbeno-scenskih priredaba i udruga tjelesnih invalida, ima čak 2 priredbe, puno naših mladih glazbenika, glazbenih umjetnika priprema ove godine svoje prve izvedbe. Imamo arije po zvijezdama, što su već tradicionalne, jel? Imamo večer dalmatinske pisme, što je isto također već uobičajena, pa imamo predstavu Miljenko i Dobrila i Dobriline glazbene večeri. Ove godine imamo jednu malu poslasticu, a to je čitanje pisama Dobrili i Miljenku. Jedan mali poštanski sandučić je postavljen u Vituri, dvorcu Vituri, i tamo ko želi, ko voli, ko ima potrebu, može ubaciti neko svoje pisamce i onda će se ta pisma čitati na jednoj večeri u okviru Dobrilini glazbeni večeri. Od većih hrvatskih estradnih imena nastupaju Ivrica Jusić, Tedi Spalato, Klapa Rišpet, Klapa Intrade, Sestre Husar, Marko Škugor, Klapa Kampanel, ima sadržaja zaista za svih. Onda naše kaštelanske klape koje su jako aktivne, nama svakodnevne, drugima i također estradna imena. Nadalje ima dosta dramskog sadržaja, uglavnom komedija, da bi se naši građani zabavili ovog ljeta. I sadržaj za djecu koje već njegujemo nekoliko godina i tako smo neke pozornice za te namjene zauzeli, kao što je Botanički vrt kraj škole Ostrog u Kaštelukšiću. Ove godine prvi put dječja predstava ispod stare masline, stoljetne, stare 1500 godina. Željela bih posebno naglasiti Miljenka i Dobrilu, odnosno legendu Miljenku i Dobrili, koja je i ove godine od 3. do 9. 8. u Kaštelukšiću na lokalitetima izvornim iz tog razdoblja i mjesta gdje su i živjeli Miljenko i Dobrila. Program kao i ranijih godina i predstava i Dobriline glazbene večeri i večeri barokne glazbe i mislim za svakoga po nešto u tih nekoliko dana, a kroz 8. mjesec turistička zajednica radi još i jednu večer džeza i arije pod zvijezdama. Na kraju zatvaramo ljeto u suradnji sa udrugom Šušur, odnosno sa festivalom Šalše i Salse, već tradicionalno. Kako je kulturno ljeto samo dio uspješne turističke priče u Kaštelima, najbolje pokazuju turističke brojke. Evo sami 6. mjesec, ovi rezultati koji su nam poznati, u dolascima negdje 18% više, u noćenjima 20% više, a predsezona je bila otprilike
oko 45% više u dolascima, odnosno čak 50% više u noćenjima. Dakle, izvanredni rezultati, imamo na što biti ponosni, imamo zapravo zašto ovo raditi, kako kažem, za naše sugrađane, tako i za naše goste. Kaštelansko kulturno ljeto na otvorenim gradskim pozornicama trajaće sve do početka rujna. Osim kulturnog programa, nude se i brojne ribarske i lovačke fešte, te različita sportska događanja. Za svakoga ponešto. Svibanj, mjesec najintenzivnijih radova u vinogradu, je prošao. Slijede 3 mjeseca čistog uživanja u obilasku i zaljevanju zdravih, gipkih trsova i grančica vinove loze koji iz ljetne žege upijaju sav slad koji će kasnije nesebično pretočiti u čašu. Posjet vinogradu uvijek je poseban čar. Miris zemlje, harmonija cvrčaka. Uputili smo se u vinograd šampionskog pošipa u Kaštel Novome. I šta vama znači ovaj vinograd? Znači mi jedno zadovoljstvo i jedno kao da, kad ide na more vata lignje ili sipe, tamo mi je jedno veselje, a ovdje mi je veselje na drugi način. Jel? To mi znači sve. Koliko imate? Ovdje imam 2708 trsava. I koliko dobijete vina od toga? Od toga što sa kooperantima dobijem cirka 8000 boca. Koje sorte? Pošip, to je broj 1 naša sorta u Dalmaciji. Ja sam naveo na mom flajeru da je pošip kralj bijelih sorti. Ja to ne kažem da sam ja kralj, ali nama je s proizvođačima da budemo, da se takmičimo ko će biti bolje. Rekli ste mi malo prije da ovakvog vinograda nema nigdje u Dalmaciji. Ne, nisam vam na taj način rekao. Vinograd je takav kakav je, ali vino je ovu godinu proglašeno šampionski vino na nivou ovog takmičenja u Zagrebu od vina od davnina. Proglašenom broju namina. Ovaj nagrađivani vinar kontrolira vinograd svaki mjesec. Na žutim ljepljivim pločicama love se lako cvrci. Bude li zle sreće, bit će tu i onaj američki, koji prenosi zlatnu žuticu, bolest trsa koja može uništiti cijeli vinograd u samo 2 tjedna. Zlatna žutica vinove loze predstavlja trenutno najopasniju bolest u vinove loze u Hrvatskoj i u cijeloj Europi. Problem je što nema mjera suzbijanja, mogu se raditi određene stvari tipa ako se pronađe zaraženi trs, uklanjanje takvih trsova, ukoliko je 20% zaraženog vinograda dolazi do odstranjenja cijelog tog nasada vinograda i popratno suzbijanje prenosnika bolesti, to je američkog cvrčka. Srećom u srednjoj Dalmaciji fitoplazme još nema. No u 3 su regije pronađeni prijenosnici bolesti, američki cvrci, u Vrgoračkom polju, Imotskom polju i na otoku Visu. Treba biti oprezan. U tijeku su i stručna predavanja na kojima se vinogradare upućuje kako prepoznati prve simptome. Prvi simptomi su upravo sad počinju se vidjeti. Znači na crnim sortama grožđa dolazi do jedne intenzivnog crvenjenja lista. List se uvija prema naličju, on poprima jedan kopljasti izgled i kad taj list uzme to ruku, on vas se gužva, mrvi, kao da ste zdrobili staklo. Kod bijelih solata dolazi uz ono kopljasto uvijanje lista prema naličju, krtost listova, kod bijelih sorata se javlja ta izrazito žuta boja lista vinove loze i sam naziv je ta žutica vinove loze od tuda. Do jematve su još 3 mjeseca. Neke sorte su rane, neke kasne, no sve su jednako ranjive kad su u pitanju nametnici. Šorivići je pošip proglašen šampionom za 2017. Nije sve jedno. Se vi bojite ove bolesti koje dolazi već sa sjevera Hrvatske? Bojimo se, kako da ne, ali mi to ostavljamo ovom službi koja natjera naše vinograde i u našim vinogradima su lovke, prate se let tih mušica, tih kukaca i mi samo slušamo njih, ono što nam oni odrede, mi to moramo raditi. Bojimo se, hvala Bogu. To je kada bi ti krupa pala na vinograd, jer sve nam podvedri nebo, vidiš, nema tu zaštite, jer bi to ili sa mrežama sa bilo činio, ali to kao krupa ili grad, sve bi to uništilo. To bi bilo
nazadovanje totalno. Za zlatnu žuticu nema lijekova. Kad trs oboli, jedino ga se može, a i mora, pokrčiti. Ako je proglašeno više, zaraženo više od 20%, taj vinograd, nažalost, prema uputama fitosanitarne inspekcije mora se krčiti. I onda svi vinogradari u zaraženom području koji obuhvaća kilometar radijusa i 5 kilometara sigurnosnog područja moraju postupati po jednim potpuno novim pravilima igre. Najveći su problem zapušteni vinogradi na kojima se ne vrši kontrola, pa često postanu gnijezda bolesti. Na nogama je i Ministarstvo poljoprivrede koje s uputama prevencije pokušava doprijeti do što većeg broja vinara. Premda su zlatnoj žutici draže bijele sorte od crnih, svi vinogradari trebaju biti pod nadzorom. Dobra je vijest da se žutica može iskorijeniti, samo da vinogradari upozorenje shvate ozbiljno te prijave sve promjene na lozi. U Hrvatskoj je prvi put otkrivena 2009. te se od tada širi Istrom i Dalmacijom. Split se posljednjih godina isprofilirao u pravu turističku hit destinaciju. Strani, ali i domaći gosti u gradu pod Marjanom više ne borave samo u ljetnim mjesecima, već je velik broj turista u predsezoni, ali i u posezoni. Tako i ove godine, a brojke nakon prvih 6 mjeseci zaista su impresivne. Možemo biti iznimno zadovoljni jer u prvih 6 mjeseci bilježimo porast od 21% u dolascima i 20% u noćenjima, premda stalno ističemo da nama nije osnovni interes podizanje broja i postotaka, nego nam je osnovni cilj poboljšanje kvalitete i bolja zarada naših domaćina, a nadamo se ako sezona nastavi ovako kao što je krenula da će to upravo tako i biti. Tradicionalno su nam skloni gosti u ovome periodu, gosti iz Ujedinjenog Kraljevstva, iz Sjedinjene Američke Države i Njemačke, a to su dobri gosti, dobri potrošači, tako da je i taj financijski moment zadovoljen. Koja je to brojka gostiju, odnosno noćenja od tih prvih 6 mjeseci? Pa to je negdje 700 tisuća noćenja, znači znatno je više nego godinama prije, ali je puno više i smještajnih kapaciteta, pa znači veća ponuda, veća potražnja i veće brojke. Struktura gostiju koji posjećuju Split, ali i zemlje iz kojih dolaze, promjenjiva je svake godine. Nema tu nekog pravila, svaka sezona posebna je u tom segmentu. S obzirom da je Ultra promijenila našu turističku kartu u smislu statistike, pa su Britanci skočili na prvo mjesto, onda možemo kazati da je karakteristika baš za ove ljetne mjesece na prvom mjestu Ujedinjeno Kraljevstvo, Sjedinjene Američke Države, zatim Brazil i daleka tržišta. Daleka tržišta su u porastu, a i oni su u porastu i u pred i po sezoni, tako da više nema neke formule. Jednostavno odrađujemo mjesec po mjesec, dobro smo pripremljene za sve vrste i interese gostiju i mi ćemo raditi profesionalno, neovisno iz koje destinacije gosti dolaze. Kako bi se privuklo turiste da dođu u destinaciju, ali da ovdje ostaju duže te se ponovno vraćaju, valja prirediti razna događanja. Upravo raznih manifestacija za vrijeme, ali i prije te poslije sezone u Splitu nimalo ne nedostaje. Osnovni motiv i osnovni cilj turističke zajednice je pružiti gostima u destinaciji što više sadržaja, jer tada ti gosti ostaju duže i troše više. I upravo zbog tih brojnih sadržaja gosti nam i dolaze u grad Split, jer znamo da je grad Split sjecište brojnih festivala. Upravo su završili filmski festivali, pa završio je naš splitski festival. Mi smo u tjednu Ultre, a pred nama je i splitsko ljeto i san sustipanske noći. Sve su to motivi za dolazak gosti u destinaciji, a kad tome pridodamo da su naši vrijedni turistički djelatnici cijelu zimu se iznimno puno educirali, ulagali u svoje znanje i u poboljšanje i ponude i usluge, onda je zagarantirana dobra brojka, dobri turistički rezultati, gosti nam ostaju duže, troše više i mislim da su zadovoljni svi koji trenutno rade u turizmu našega grada. Što se tipa smještaja koji turisti traže u Splitu tiče, može se reći kako je želja za hotelskim smještajem sve veća. Naši gosti koji dolaze upravo u ovo vrijeme više traže hotelski smještaj. Analize koje su rađene prošle godine u ovo vrijeme pokazali su da čak i gosti koji dolaze na Ultru najprije traže hotelski smještaj, a tek kad je on popunjen traže privatni smještaj. Otvoreno je jako puno novih smještajnih objekata, ali ono što je vrijedno naglasiti da su iznimno visoke kvalitete, da pružaju sadržaje svim našim gostima i da im daju uvijek ono malo više od onoga što gosti očekuju u destinaciji i oni su za to spremni platiti.
Ako se po jutru dan poznaje, odnosno ako je suditi po predsezoni, Split ove godine očekuje još jedno turistički uspješno ljeto. Sezona će biti iznimno zahtjevna, nekada je teže ponoviti dobre rezultate iz prethodnog perioda, ali evo, ako je po ovih prvih 6 mjeseci možemo gledati budućnost za naš turizam, onda možemo kazati da u ovu zahtjevnu turističku sezonu smo ušli spremni, da su uloženi brojni napori kako bi zadovoljili i najzahtjevnijega gosta. Znamo da je moderan gost iznimno zahtjevan gost. Ponekad znaju i traže više od onoga što mu mi možemo pružiti, ali naši vrijedni turistički djelatnici su se iznimno dobro pripremili. Uloženo je jako puno novca u dodatne sadržaje, tako da je pred nama jedno vruće ljeto sa puno rada, bez vikenda i bez praznika. Znači, svi oni koji su u turizmu moraju biti spremni puno raditi, ali mogu puno i zaraditi. Sudeći prema najavama, u gradu pod Marjanom je sve spremno za špicu još jedne, vjerojatno rekordne turističke sezone. Sa svježe isprintanim podacima turističkih ostvarenja u prvoj polovici godine, direktor Županijske turističke zajednice Joško Stela došao na intervju sa smješkom. Kako i ne bi kad se i ove godine očekuje obaranje svih postotaka. U lipnju smo jači za 8%, u prijevodu 120 tisuća noćenja više nego u lipnju lani. Prvih 5 mjeseci također bilježi rast od 15 do 20%. Sveukupno 13% više noćenja prvih 6 mjeseci ukupnih, tako da možemo biti više nego zadovoljni. I sa tim rastom imamo najviši rast od svih dalmatinskih županija. Ono što se i u običnoj šetnji gradom da primijetiti, narastao je broj iznajmljivača, pa se tako očekuje kako sve neće biti popunjeno ove godine, što je u nekoliko navrata bio slučaj lani. A što se tiče gostiju, dakle ove godine u prvih 6 mjeseci najviše smo imali Nijemaca, onda Poljaka, Čeha, ono što nam se sviđa je Ujedinjeno Kraljevstvo koje raste, iza njih Skandinavija, dok u samom 6. mjesecu najviše Poljaka i Čeha. Lipanj je zablistao, a nije tajna i da će srpanj biti odličan. Neće biti, kaže Stela, ni takozvane srpanjske rupe. Imaćemo rekordni srpanj, ali i turističku sezonu. No tu posao ne prestaje. Ono što je bitno i čemu mi težimo, da upravljamo destinaciju, a upravljanje destinacijom se sastoji u tome da što više popunimo upravo predsezonu i podsezonu, a to smo i pokazali ove godine jer smo stvarno predsezonu odlično se popunila i sad već mi razmišljamo o podsezoni s obzirom da je sezona više manje dogovorena i ono što je najvažnije što trebamo najviše cijeniti i sačuvati su naši resursi, naši prirodni i kulturni resursi koji nas trebaju ostati sačuvani, netaknuti u godinama koje dolaze. Jedini daljni put hrvatskog turizma je održivi razvoj, pa će turistička zajednica sljedeći tjedan objaviti studiju nosivih kapaciteta. Cilj je definirati koliko naša županija uopće može podnijeti turista i što treba promijeniti po pitanju kvalitete kako bi bilo ugodnije i domaćinima i gostima. Hoteli su neizostavni dio turističke slagalice. Trenutno ih se u Splitu gradi 6. Recimo Dubrovnik ima 4 do 5 puta više hotelskih kapaciteta nego Split, ne biste rekli, ali zaista ima. A Split je stvarno narastao i po brojkama i po, dakle, turističkom značenju kao jedan stvarno jedan brend koji raste u turizmu, dakle cijele Europe, grad Split, a s njim i Splitsko-dalmatinska županija. Kvalitetni turistički djelatnici uvijek će naći dobar posao, to je činjenica. No kadrovska ponuda više ne prati potražnju. Ušli smo u Europsku uniju, neke su stvari promijenile, poslodavci su svake godine očekivali određeni broj radnika iz Slavonije, budimo otvoreni, međutim nisu očekivali da se to promijeniti, dakle ono što je problem poslodavaca bio, nisu gledali dovoljno unaprijed, ali to je problem i javnog i privatnog sektora, dakle, kad bi se produžila sezona što nam je cilj, onda bi riješili te probleme, jer radnici ne morali misliti šta bi preko zime i onda bi nekako, kad bi se produžilo sa 4 mjeseca na 6-7, to bi već bio veliki iskorak i lako bi bilo naći i zadržati, puno lakše bi bilo naći i zadržati radnu snagu. Na čelu Splitsko-dalmatinske županije očekivano je Split. Slijede ga Siget, Brela, Makarska rivijera. I na otocima se bilježi rast od 12%. Prednjači Hvar, Brač, a najveći je fenomen otok Vis, gdje se i ove godine očekuju najveći skokovi rasta. Naime, već je dogovoreno i prikazivanje filma Mamma Mia, koji se prošloga ljeta snimao na otoku, a trenutno je akreditirano 30 svjetskih novinara.
Natječaj programa poticanja energetske učinkovitosti u 2018. objavljen je prije dva dana. Do 32 tisuće kuna možete priskrbiti za obnovu fasade i ugradnju prozora te za korištenje obnovljivih izvora energije. Prijavljuje se u 9 mjera koje se mogu kombinirati. Za ovu mjeru smo izdvojili 1.150.000 kuna. Naravno, vidjet ćemo, ovisno o potrebama i prijavama, kroz rebalans proračuna negdje na jesen, da li ima postoji mogućnost proširenja, a ako ne, a ista mjera je možda i povećana, čeka u 2019. godini. Po prijavi se može dobiti do 62.000 kuna iz raznih kombinacija, onih 9 mjera koje smo vidjeli, mogu se kombinirati, ali do 62.000 kuna. Na natječaj se mogu prijaviti vlasnici obiteljskih kuća do 600 kvadratnih metara površine i sa najviše 3 stambene jedinice. Ukoliko se radi o poslovnim prostorima, oni moraju zauzimati manje od 50% površine. Tu je jedna potpuno nova mjera. Ono što smo oslušnuli od građana, to su peći za pelete, koji su jako energetski učinkovite, ali nažalost u ovom trenutku nisu baš tako dostupne građanima, jer njihove cijene idu preko od 8 pa do 20 tisuća kuna, ovisno vrsti i kategoriji. Mi i to od ove godine sufinanciramo. Dobro je znati da za prijavu za te peći trebate imati energetski certifikat, čija izrada stoji oko 2000 kuna. I tu županija pomaže sufinancirajući izradu i do 50% iznosa. Zainteresiranih je već mnogo. Jasno je da se neće moći udovoljiti svima, pa se postavlja pitanje kriterija. On će biti potpuno jasan, a to je konačni efekat energetske obnove samog objekta i naravno područje s kojeg dolazi prijavitelj, a to je naravno ruralni razvoj, odnosno naše Splitsko-dalmatinske županije. Ukoliko zadovoljavate uvjete natječaja, slijedi priprema dokumentacije i prijava kuće koja ima čisto vlasništvo. Ukoliko ste već imali neke popravke i troškove energetske obnove kuće, i to možete prijaviti. Uvjet je samo da su računi iz 2018. Sve bi trebalo ići brzo, jer, kaže Boban, županija nema smisla ako svaki građanin nema od nje koristi. Pa vrlo brzo će se to realizirati, najdalje kroz mjesec dana. Vidjeli ste i jučer s čim su jučer mladi poduzetnici bili najviše oduševljeni. Sa brzinom usluge i brzinom donošenja odluke. E to je ono za čemu županije moraju služiti, sve javne uprave moraju služiti. Predstavljanje programi su financiranja zamjene javne rasvjete. Prijave su do 29. kolovoza, a sve se informacije i obrazac prijave nalaze na službenim stranicama županije www.dalmacija.hr/županijski poticaj.